Sa mnom je danas sveučilišni profesor, predsjednik Hrvatskog katoličkog zbora MI, stručnjak za strateško komuniciranje i odnose sa javnošću, profesor Božo Skok. Profesore, dobrodošli u podcast Mladi za domovinu. Hvala lijepa na pozivu, čast mi je. Imali pozdrav svima koji nas gledaju i slušaju. Pozdrav svima. Imali nešto zanimljivo posljednjih dana što se događa u vašem životu? Sve je zanimljivo. Sve je zanimljivo. Uvijek kad je kraj akademske godine, onda je mnoštvo različitih događanja, brdo nekakvih promocija, svega, tako da mogu reći ono prije nego uđemo u pravo ljeto, ljetni odmor, puno je događanja. Znači sad je veselo, mogu misliti. Definitivno. Ipak ste kod Mladi za domovinu i predsjednik se Hrvatskog katoličkog zbora MI, radite puno sa mladima, pa ne bi bilo loše da možda našu komunikaciju krenemo zapravo oko tih mladih. Kao što sam rekao, predsjednik se te organizacije, čija je temeljna postavka, preneseno rečeno, budi izvrstan u onome što radiš upravo tamo gdje se trenutno nalaziš kao mlada osoba. Svrha postojanja vaše organizacije baš zbog toga naglašava da mladi možda danas toga nisu ni svjesni koliko trebaš biti izvrstan u onome što radiš, pa moraju postojati organizacije koje će ti to govoriti ili tjerati da to postaneš. Jer u današnjem svijetu težnja za slavom, težnja za moći, za nekim materijalizmom, kao da se čini nešto bolje, ali zapravo to neka linija manjeg otpora i definitivno nije svrha postojanja. I sad, u podcast dovodimo katolike koji naglašavaju koliko katolici danas nisu izvrsni u onome što rade, u onome što govore i da zbog toga ne mogu toliko evangelizirati koliko bi trebali. Koliko se vi slažete s tom tezom? Pa dobrim dijelom, floskula je da na mladima svijet ostaje, mladi su budućnost, svi to ponavljaju, od političara do nastavnika u školama. Međutim, vrlo često nemaju te iste institucije dovoljno povjerenja u mlade. Sjećam se jedne anegdote, jedan političar je stalno govorio mlade treba stavljati na pozicije, mlade treba stavljati na pozicije. I onda kada jedna skupina mladih rekla pa dajte nam otvorite prostor, onda rekao da, ali kad navršite 50 godina. Nažalost, to često se to događa u praksi. I zato je dobro ulagati u mlade, ali istodobno im davati povjerenje. Mladi su izniman potencijal ako se radi s mladima, ako im se da prilika, ako se ulaže kontinuirano u njihovo znanje, obrazovanje, jačanje samosvijesti, ali isto tako i postavljanje velikih ciljeva, jer svaka karijera, svaki razvoj počiva na nekoj strategiji. I meni je iznimno zadovoljstvo što kao sveučilišni profesor kontinuirano radim sa mladima, jer s jedne strane koliko god ja nastojim prenositi znanja na njih, ja svaki put na svakom predavanju naučim nešto novo i mladi me tjeraju da, kako bismo to rekli na lijepom hrvatskom, updateam svoja znanja i kontinuirano prilagođavam i pratim koji su to globalni trendovi. Konkretno kada govorimo o Hrvatskom katoličkom zboru MI, dakle on već je na sceni 47 godina. Dakle, vršnjaci smo, ja i Hrvatski katolički zbor MI. Dakle, te daleke 1976. kada je utemeljen Hrvatski katolički zbor MI, sigurno da nisu bile idealne okolnosti, ali unatoč tim okolnostima komunizma, socijalizma, kada jednostavno biti vjernik je bila mrlja i etiketa, oni su se počeli okupljati i razmišljati o načinima kako s jedne strane evangelizirati kroz kulturu, a s druge strane kako prenositi načela koja vjerujemo, koja živimo, koja promičemo u svakodnevnom životu. I ja mislim da je ključno danas, barem mi u Hrvatskom katoličkom zboru, mi se zalažemo za to, da je daleko bolje utjecati na druge svojim životom, svojim ponašanjem, svojim djelima, nego nekakvim parolama, proklamiranjem, a vrlo često onda ne stoji konkretan sadržaj iza toga. Ja vjerujem u mlade, vidim u njima ogroman potencijal i svakodnevno se susrećem sa mladim talentima, ljudima koji sanjaju velike snove i kada im se da prilika i kada ih se vodi i pomaže im na tome putu, oni čine čuda. U znanstvenom smislu, u duhovnom smislu, u poslovnom smislu i na kraju krajeva u društvenom. Pa evo, na kraju krajeva to što ste rekli, dakle, osim što treba ulagati u njih, omogućavati im taj, produbiti im taj put do te njihove izvrsnosti, svakako se stručnjak za komunikaciju, za odnose sa javnošću, koliko je potrebno danas katolicima, barem u tom prostoru, biti vješt komunikator? To je jako važno u svim profesijama. Nekada se vjerovalo čak i u biznisu da su STEM znanja ključna za uspjeh, međutim zadnjih nekoliko godina se promijenila ta paradigma i smatra se da je danas za biznis ključno i presudno biti dobar komunikator, jer možete biti dobar inženjer, ali ako ne znate lijepo pakirati vaš proizvod i vaša znanja, onda jednostavno ćete se morati prodavati ispod cijene, odnosno nećete moći napraviti taj brand koji zadobiva jednu dodanu vrijednost.
Ista je stvar u životu. A poglavito danas, kada je društveno mijenje protiv vjere, protiv crkve, govorim načelno. I s druge strane, ako želite neke univerzalne istine prodati, vi morate znati kako ćete ju pakirati, kako ćete ih komunicirati. I vrlo često, dobre, plemenite stvari, loše iskomunicirane, loše završe. I pritom ne treba tu otkrivati toplu vodu. Ja vrlo često se pozivam na Isusa koji je bio vrhunski komunikator. Ako mi analiziramo kako je on komunicirao, kako je on funkcionirao u to doba, onda vidimo da je on koristio sva načela suvremene komunikologije. Pogledajmo samo njegove govore, prispodobe, slikovitost, gdje velike istine, velike mudrosti može razumjeti svatko. Pogledajmo njegovu komunikaciju sa neistomišljenicima, pogledajmo kako on razbija barijere i stereotipe, kako se obraća onima koji su na margini društva, pogledajmo kako vlastitim primjerom svjedoči ono što navješćuje. Dakle, idemo to samo prebaciti u današnje vrijeme. Prema tome, danas imamo na raspolaganju uistinu mnoge alate komunikacijske, tehnološke, koji nam sve to skupa omogućuju, samo se treba znati nositi s time. S druge strane, mi znamo da je na početku cijele priče crkva dosta zazirala od medija, tek tamo od Lava 13. A podsjećamo, Lav 13. je umro 1903. Imamo jedno blago otvaranje kako prema demokratskim trendovima, kako prema društvenim trendovima, tako i prema medijima. Dakle, Rerum Novarum je otvorio vrata socijalnom nauku katoličke crkve, a nakon toga zapravo i ta uloga društvena crkve postala sve prisutnija, a onda kasnije imamo blago otvaranje prema medijima da bi to došlo do vrhunca nakon drugog Vatikanskog koncila i poglavito u vrijeme Ivana Pavla II. Prema tome, susret komunikacija, komunikacijskih strategija, medija, medijskih nekakvih strategija sa vjerničkim životom nije stran, nije to ništa novo. Mi to imamo kontinuirano cijelo vrijeme i danas je možda to pakiranje poruka daleko izazovnije nego ikada prije, zato što živimo u jednome informacijskom kaosu, svi nam nešto prodaju, svi nam nešto nude, svi nas nešto uvjeravaju i ako hoćemo da prave poruke padnu na plodno tlo, mi moramo se znati nositi sa tom konkurencijom, pa prema tome biti vrlo često i slikovitiji, i zravniji i zanimljiviji na koncu konca. A mi imamo vječnu riječ, vječnu poruku i ako ju ne znamo pakirati, onda kako bismo nekakve obične korporativne poruke pakirali. Istina, evo, ne znam koliko ste pratili sada, događalo se to zadnjih mjeseci, baš je bilo i prisutno u medijima, ta molitva krunice na Zagrebačkom trgu. Evo, nećemo načelno sad komunicirati je li to dobro ili loše, po meni imamo i drugih tema koje bi volio otvoriti s vama, ali baš iz te perspektive komunikacije, koliko možda ta prva dva puta kada još nisu se dogovorili kako ćemo komunicirati na javnosti na van, kao da se nisu snašli u tome svemu, na kraju je nastao neki potpuno nerazumijevanje koje je dovelo do toga da ljudi zaista osude tu molitvu krunicu koja je načelno bila dobra ideja. Pa ja mislim, obično kažem u odnosima s javnošću da imamo dvije komponente. Jedna je informativna, druga je edukativna. Dakle, ako hoćemo prodati neku poruku, ako hoćemo predstaviti svijetu, ako hoćemo graditi odnose, ako hoćemo predstaviti se na pravi način, prvo ljude moramo informirati o tome što radimo, a nakon toga moramo ih educirati. Mislim da su ovdje izostale obje te komponente, jer mi vrlo često mislimo da se neke stvari podrazumijevaju. Ne podrazumijevaju se. Poglavito ako gledate iz perspektive ateista. Zašto ti ljudi kleče? Zašto je to važno? I onda u nedostatku informacija oni ih etiketiraju i onda to, ne znam, budu muškarci koji, ne znam, žele se na taj način izboriti za svoju muškost u obitelji. I onda imate potpuno krivu percepciju koju cijelo vrijeme ovoga prenose mediji i ona se lančano širi. Možda da se bolje iskomunicirala sama inicijativa, da se bolje predstavila ideja kao i svrha cijele priče, sa malo više razumijevanja prema onima koji ne misle poput nas, sigurno da je moglo imati sasvim drugačije odjeke. Pa kako razvijate komunikacijske vještine na kraju krajeva? Može li se to naučiti i pod kojim uvjetima? Može i mora. Dakle, svi mi imamo nekakve prirođene komunikacijske vještine. Netko je blagoglagoljiviji, nekome to predstavlja problem, neko je ekstrovertiran, neko je introvertiran. Dakle, to su neke zadatosti, ali ne morate imati
isključivo talent i ne morate imati prirođene sposobnosti da biste postali dobar komunikator. Danas se to uči, uči se na svim razinama i to recimo ako gledamo nekakve trendove po svijetu, onda vidimo da ne morate biti dobar komunikator samo ako studirate komunikacijske znanosti, novinarstvo, komunikologiju, već sve više studija, bez obzira je li teologija, je li studij medicine, ili ne znam prava, razvija upravo i komunikacijske vještine, zato što nam oni trebaju apsolutno na svim segmentima. Dakle, interpersonalna komunikacija je znanost, ali i umjetnost. Kako razvijati komunikaciju, kako doći do win-win rješenja, kako uvjeriti nekoga u nešto, od persuazije do ne znam, drugih važnih područja unutar komunikacijske znanosti se uči. I meni je drago da sve više ljudi u svim mogućim profesijama pristupa cjeloživotnom obrazovanju, pa idu na koje kakve seminare, pa čitaju literaturu i slično, što znači da postoji taj naglad, jer na kraju krajeva komunikacija je znanost, ali ja vrlo često kažem i umjetnost. A da bismo razvili jednu umjetnost, moramo biti vješti u tome i onda dodavati svatko od nas svoj pečat cjelokupno toj komunikaciji. Dakle, pored tih zadatosti koje imamo u sklopu komunikologije, svatko od nas razvija nekakav svoj komunikacijski stil i to je dobro. Prema tome, preporučio bi svima da pored svih onih znanja koje imaju, razmisle kako komuniciraju i mogu li komunicirati bolje. Evo, to što ste rekli, dakle, puno ljudi imaju tu glad za tom komunikacijom, da postanu što bolji komunikatori. Međutim, u tome svemu kad ima velika glad, postoji velika ponuda tih stvari i onda je teško nekad vidjeti ono kako ću ja, kod koga ću ja naučiti bolje komunicirati. Kako onda u tom moru svega razaznati što je dobro, što je loše, odnosno na šta se fokusirati, možda i postoje neke knjige ili neke škole koje možda preporučati? Ponuda je stvarno velika, tu se slažem s vama i vrlo često se tu ponavljaju slični pristupi. S druge strane, dosta se to iskomercijaliziralo, pa imate brdo škola, školica, gurua koji nude čarobna rješenja. I tu treba dosta biti oprezan. Po meni, ja sam uvijek otvoren prema onim sveučilišnim razinama, veleučilišnim razinama, dakle one škole, oni seminari koji imaju nekakvu certifikaciju, ili s druge strane, ako imate profesore, predavače koji za sebe imaju nekakav kredibilitet, onda je pametno pristupati. S druge strane, literature ima jako puno. Ja osobno sam pobornik pročitati sve, ali imati taj jedan kritički filter ovoga što uzeti. Od onih klasika pa do ne znam ovih suvremenih vodiča, kako u pola sata naučiti, uvjeriti nekoga u nešto i slično. Ponavljam, čitati sve, ali biti dovoljno kritičan. Evo, često da ne radimo nikome konkretnu reklamu. O, jako dobar razgovor. Evo, konkretno, često spominjete onu statistiku 55-38-7. 55% kada mi slušamo neku osobu, 55% našeg mozga kada vidi neku osobu, percipira sviđa li mu se ta osoba. 38% percipira hoće li mu se ta osoba svidjeti prema boji glasa, prema načinu na koji govori, a tek samo 7% je onoga što osoba zaista odgovori, što će nam ostati na kraju krajeva u sjećanju i što će stvoriti neku percepciju toj osobi. Koliko je to važno znati kada idemo komunicirati? To je jako važno, poglavito ako idete imati javne nastupe ili nastupe na televiziji. Dakle, stvari se mijenjaju kad mi imamo nekakvu jedan na jedan komunikaciju, interpersonalnu komunikaciju, ali kada imate javni nastup, poglavito na televiziji, dojam koji ostavljate vašom neverbalnom komunikacijom je najvažniji. Probajmo napraviti eksperiment da kada neko govori na televiziji, stišate potpuno ton i gledate grimase, crte lica, kako neko maše rukama i pitajte starije ukućane, jel vjerujete ovom čovjeku? On će bez obzira da opće slušaju što on govori, da, pametan čovjek. Zato što smo vizualna bića i najveći dio mozga, dakle, otpada upravo na to vizualno. S druge strane, taj audio, to je ono kad slušamo govornika na radiju. Mi ne znamo kako on izgleda, ali čujemo njegovu boju glasa, čujemo neke poštapalice, čujemo nekakve, da li govori tečno ili, ili ima nekakve poštapalice i slično, i mi temeljem toga zaključujemo da li on pametan, da li mu možemo vjerovati, pa čak kako on izgleda. Dakle, jednostavno naš mozak tako funkcionira. A na kraju svega, onih samo 7% percepcije dubinski analizira što smo mi stvarno rekli. Prema tome, ako smo se mi prodali kao simpatičan sugovornik, nasmijan, otvorenih dlanova, ljudi će nas kupiti, odnosno prihvatiti, i onda će posredstvom toga prihvatiti našu poruku.
Ako prema nama imaju tu jednu barijeru, onda možemo mi govoriti najpametnije na svijetu, to neće doći odmah do srca i razuma ljudi. Mm-hmm. Evo i sami ste spomenuli kako na televiziji je taj stav dosta važan. Gledamo sada, evo, posljednjih nekoliko mjeseci posljednjih nekoliko godina Plenkovića, Milanovića, kako izgledaju, kako komuniciraju na sebi svojstven način ispred tih kamera. Evo, stručnjak se za odnose s javnošću, kada gledate iz te perspektive, kako doživljavate njihovu komunikaciju? Jesu li PR stručnjaci napravili odličan posao u tome? Mislim o njihovoj međusobnoj komunikaciji. Da. Njihova međusobna komunikacija je primjer kako se ne treba komunicirati, to definitivno. Zato što komunikaciju ne određuje samo naša osobnost, već određuje i pozicija, odnosno dužnost koju obnašaju. Prema tome, kada govori Zoran Milanović, on ne govori samo kao osoba imenom i prezimenom, već kao predsjednik države. Uh-huh. I tako ga percipiraju od stranih analitičara i obavještajaca do državnika. Uh-huh. I naravno da mjere onda svaku riječ mora imati težinu. S druge strane, šalje se loša poruka i prema mladima. Kako mi možemo učiti djecu, primjerice u školi, da pristojno komuniciraju ako oni kažu, ne znam, predsjednik, mm-hmm. evo, ružnim riječima naziva svoje sugovornike. Mm-hmm. Oni moraju biti uzori u društvu. Mm-hmm. I bojim se da vrlo često u toj njihovoj komunikaciji i država i politička kultura i odnosi na neki način su u drugom planu i postaju zarobljenici tog jednog antagonizma koji je na personalnoj razini. A to nije dobro ni za Hrvatsku, ni za njih. Sigurno neće time. Ispočetka je to možda bilo ljudima simpatično, pa su oni postavljali navijački, pa evo super mu je rekao, neka mu je odgovorio. Međutim, nakon nekog vremena to postaje iritantno i mislim da ne donosi nikome bodove. Evo, profesor, rekao sam da sam pogledao vaše gostovanje vaše gostovanje kod Nanovo rođenih i fascinantna mi je bila teza o egalitarnom sindromu Hrvata i time kako mi sebe loše percipiramo u odnosu na druge nacije. Kada još to povezamo, usudio bi se to povezati sa time koliko čovjek stoji iza medija, a ne da je medij kao neka fikcija, nego zaista postojimo jedan urednik, jedna osoba ili skupina tih ljudi koji odlučuje o tome šta ćemo mi gledati. Sad kad povežemo taj egalitarni sindrom, kad povežemo lošu percepciju nas i kad povežemo da iza tog stoji neka treća osoba, u kojoj mjeri možemo vjerovati da su mediji upravo ti koji su stvorili neku lošu percepciju o nama samima i kako se boriti protiv toga? Je li ideja samo ugasiti TV ili idemo nekom drugom borbom? Da, dobro pitanje. Ako kontinuirano ponavljate ljudima da smo mi grozni, da smo najnesposobniji, da smo katastrofalna država, onda ljudi povjeruju u to. Mm-hmm. I onda kada dođe jedan stranac i kaže ne, Hrvatska je idealna za življenje, ili kada jedan američki indeks Hrvatsku svrsta među 25 država idealnih za življenje, ili kada sveučilište Berkeley kaže da Hrvati su među 15 najtolerantnijih naroda, mi smo u šoku jer ne možemo u to vjerovati. Kako mm-hmm. ćemo vjerovati ako nam neko stalno glavu puni da smo mi grozni, da smo mi netolerantni, da smo mi konzervativni? I to je taj raskorak između stvarnosti i medija. Mediji nameću jednu stvarnost, paralelnu stvarnost, odnosno pojedinci koji rade u medijima. I nažalost, mediji su zadnjih 20 godina uz neke vrhunske dosege koje su napravili pojedini mediji, bilo je drugih koji su totalno zatrovali i komunikaciju i samosvijest i srozavali nacionalni ponos i to treba otvoreno reći. Ima neki koji to rade i danas, da ne nabrajam ovoga. Neki se nažalost financiraju iz hrvatskog državnog proračuna. Ali s druge strane, ono što je s jedne strane loše za medije, a s druge strane dobro možda za zdravlje nacije, što je palo povjerenje u medije. Drugim riječima, ljudi su postali kritični. Ne uzimaju više zdravo za gotovo ono što svaki medij kaže, svaki medij napiše. S druge strane, užasno je puno dezinformacija i dobro je da su ljudi kritični prema svemu tome što se objavljuje. Ali je loše ako ljudi počnu nevjerovati bilo čemu i postanu skeptični prema svemu, i prema institucijama i prema prijateljima, to je onda loše. Niko nikome ne vjeruje, svi se tonemo zajedno u jednom međusobnom nepovjerenju. Za zdravlje nacije je jako važna ta samosvijest. Ta samosvijest da mi vjerujemo u sebe, da imamo to zajedništvo i da o sebi imamo pozitivno mišljenje. To ne znači da postanemo egomanijaci ili nacionalisti. Ne. Niko ne kaže da Hrvati se trebaju smatrati da su pametniji i nadmoćniji od drugih. Ne. Mi smo u prosjeku svih drugih nacija, ali moramo voljeti svoje, moramo poštovati svoje. I zato je jako zanimljivo da pozitivnije mišljenje o nama kao državi imaju oni koji su više vidjeli svijeta.
Uh-huh. Jer onda mogu napraviti komparativnu analizu. Uh-huh. Čovjek koji nije se maknuo izvan Hrvatske, njemu lako prodati priču da je sve drugo bolje, da teče med i mlijeko, da je Hrvatska katastrofalna. Uh-huh. Ali kad provede 3 mjeseca negdje, 6 godina negdje drugdje i vrati se, onda shvati kvalitetu života i naše ljude i njihovu otvorenost i tolerantnost i sve skupa. Uh-huh. I zato je po meni čak dobro da ljudi vide svijeta i vrate se u Hrvatsku, jer onda mogu sagledavati ozbiljnije stvari. S druge strane, taj jedan kompleks, mi smo navodno vučemo još iz onih prethodnih Jugoslavija, o tome je pisao pokojni komunikolog Pavao Novosel, on je govorio da smo mi iz bivše Jugoslavije izišli sa kompleksom male zemlje, malog naroda, i da je Domovinski rat donekle redefinirao tu našu samosvijest, dakle vratio nam vjeru u sebe. Međutim, opet je ta izgradnja nekakvog nacionalnog identiteta negdje tamo do 99. zaustavljena i onda opet imamo kasnije relativiziranje, srozavanje i slično. Pa čak imate druge autore poput Nevena Šimca koji smatraju da smo mi ušli u Europsku uniju prilično nedefinirani. Uh-huh. Ni tko smo, ni što želimo od Europske unije. Tako da mi hvatamo u hodu nekako cijelu tu priču, elemente identiteta i na neki način fali nam nacionalnog ponosa izvan sportskih borilišta. Mm-hmm. Mi smo jedno, mi slavimo zajedništvo i vjerujemo u Hrvatsku kad igraju vatreni i pritom pobjeđuju. Čim počnu gubiti, onda se rastačemo, dijelimo i svađamo. Mm-hmm. I uspješne države imaju to zajedništvo i nacionalni ponos i kad je u pitanju gospodarstvo i kad je u pitanju politika i kultura, ne samo kad je sport. I nama Hrvatima će trebati napora da po uzoru na njih to napravi. Ali evo, to što kažete, to su ipak neka kvalitativna ono, opisna mjerila koja je ono, percepcija koliko nešto, u kojoj mjeri smo mi percipirani kao dobri ili loši ili ne bilo koji drugi pridjevi. Evo, vi ste u tim krugovima radili se na znanstvenom području puno o toj percepciji. Pa kako se uopće mjeri ta percepcija? Koliko smo mi pozitivni ili negativni jedni prema drugima? Ma ima niz različitih istraživanja, to su užasno kompleksna istraživanja, recimo imamo od UN-ova indeksa sreće koji mjeri koliko su nacije zadovoljne same sa sobom, koliko su sretne, pa onda imamo niz različitih istraživanja od američkog Best Countries koji mjeri percepciju kvalitete života u pojedinim državama, pa do istraživanja koje se provode u pojedinim državama, a to je koliko vjerujemo u sebe, kako vidimo budućnost i slično. Budući da mi je to nekako uže znanstveno područje istraživanja, onda sva ta istraživanja nastojim prikupiti, analizirati, obrađivati, pratiti, tako da iz prve ruke stalno ovoga vidim da li napredujemo ili nazadujemo. Nekako mi je to kao profesionalni izazov. Pa pitam vas to zato jer što trebamo raditi? Da znamo ono, ok, stojimo tu i tako, ako trebamo to popraviti, kako? Više vjerovati u sebe, to je jedna stvar. S druge strane, jačati tu samosvijest, s treće strane, biti zadovoljni s onim što imamo. Recimo, to je jedna analiza tog indeksa sreće, gdje su Skandinavci među najsretnijim nacijama na svijetu. Hrvatska je dugo bila među najnesretnijima nacijama u Europi. I ako analiziramo taj raskorak, Skandinavci su uvijek zadovoljni s onim što imaju. A Hrvati stalno žele više od onoga što imaju, pa žive u tom nekakvom raskoraku. I mi nikad nismo zadovoljni. Ako imamo jedan stan, hoćemo 2 stana i apartman na moru. Ako imamo apartman na moru, onda želimo kuću s bazenom. Ako imamo kuću s bazenom, onda 3 kuće da možemo rentati. I stalno nekakav raskorak, onda smo zbog toga nezadovoljni. Recimo, to je stvar mentaliteta. Mentalitet je jako ovoga, teško mijenjati. Ima tu naslijeđenih elemenata. Spominjali ste egalitarni sindrom koji vučemo desetljećima. To je da ne volimo nikoga ko strši. Ako je neko bolji, pametniji, ajmo s njime u blato da se valjamo svi zajedno i žalimo kako nam je grozno. To treba liječiti, to je ono dugotrajan proces. Šta mislite kako će mediji izgledati u budućnosti? Kako će recimo, ajmo se svrstati na TV novinarstvo, kako će se oni recimo prilagoditi ovim tu formatima kao što sada mi komuniciramo preko YouTube-a? Kakvu strategiju oni imaju za to, što mislite? Pa zapravo novinarstvo, kako izgleda danas, će se morati radikalno mijenjati. Morat će se radikalno mijenjati. Evo, vidimo što sve radi umjetna inteligencija i koje su njezine mogućnosti s jedne strane. S druge strane, gledamo navike mladih,
Recimo, mladi uopće ne gledaju televiziju, a jednako su informirani. Oni gledaju televiziju na zahtjev, kad oni žele što oni žele. Oni žele vidjeti neke emisije, ali na YouTube-u, žele vidjeti isječke tih emisija na društvenim mrežama, žele biti informirani, ali ne na sasvim drugačiji način. Pa evo, moji studenti su pratili rat u Ukrajini na TikToku. Iako je to meni neshvatljivo, ali to njima očito dovoljno. S druge strane, forme postaju sve kraće, sve brže i ljudi žele imati informaciju odmah. Prema tome, to da će neko čekati dnevnik u 19 sati, 19.30 u budućnosti, bojim se da će to biti pomalo utopistički. Drugim riječima, oni će htjeti informaciju kad oni žele. S druge strane, moć slike će biti sve jača i jača. Evo, vidimo da video sadržaji sve više prevladavaju na društvenim mrežama, prema tome morat će se tu televizije prebacivati sve više na druge platforme da budu dostupne 0 do 24 stalno sa novim sadržajima. S druge strane, radikalno se mijenja i tisak. Dakle, tu će doći do ne samo prebacivanja na digitalne platforme, već ako ostanu novine, a u jednom dijelu će opstati, one će morati davati neku dodanu vrijednost ili dodatni sadržaj. Evo, recimo, dobar je primjer Večernji list i njihova vikend izdanja. Oni su se prebacili na veliki ozbiljni format, ulažu jako puno u sadržaje i nastoje na kraju tjedna dati neke sadržaje s dodanom vrijednošću. Dakle, ako pišu rat u Ukrajini, onda imaju vrhunskog autora koji poznaje i pretplata na ta vikend izdanja Večernjeg lista je porasla. To je jako zanimljivo. Drugim riječima, ljudi su izgubljeni u brdo tih informacija koje su nevjerodostojne, koje mogu biti lažne i onda traže neke kredibilne autore i traže nekakve kredibilne medije. E sada, sukladno tome, spremni su platiti neku veću cijenu. Ima nekih predviđanja da će u budućnosti novine koje prežive, ali budu davale neku dodanu vrijednost, morat ćemo platiti. Evo, već imamo ona premium izdanja koja plaćate sadržajem, je to. Šund i dezinformacije ćemo dobiti besplatno. I zato ćemo morati jačati tu kritičnost, da ljudi se vežu uz pojedini medij koji je kredibilan, uz pojedine autore, pojedine voditelje i to će biti budućnost. Jer inače, ako budemo konzumirali sve što nam se nudi, bit ćemo potpuno dezinformirani. Ostalo, pogledajmo društvene mreže. Užasno puno je lažnih sadržaja. I onda ljudi kažu, gle, šta sam pročitao na Facebooku. A dobro, ko je to objavio? Neki portal nikad čuo. Pa onda zašto vjeruješ? Može to biti potpuno lažni portal. Da. Izvolite. S te strane budućnost će biti ovoga malo zeznuta, morat ćemo razvijati tu kritičnost i morat ćemo se vezati ono uz kredibilne izvore. Pa evo, spominjali smo nekoliko puta i tu percepciju na kraju krajeva koja je utječe na sve nas. Evo, želim vjerovati da dijelimo isti stav oko toga da politička obnova na kraju krajeva ima svoje temelje u moralnoj obnovi, a moralna obnova ima svoje temelje u duhovnoj obnovi. I kada mi upravo spominjemo tu politiku, neki koji možda tako ne mogu vidjeti, a katolici su, često percipiraju politiku kao nešto loše. Odnosno, to je područje gdje se krade, vara, kleveće, područje gdje je puno spinova, nemoj da me neko vidi sa ovim, znaš ti ko je taj, bolje da ja se mičem od toga, i na kraju krajeva stvara neki animuzitet i zapravo katolika tu uopće nema. Pa prvo pitanje je li politika za katolike, moraju li se katolici više tu organizirati i na koji način, kako pristupiti onda u tim kako komunicirati u javnosti sa katoličkog stajališta? Ukratko odgovor je apsolutno. Politika je za kršćane, tu nema dvojbe. Na tome su inzistirali nekoliko zadnjih papa, posebice ističem Ivana Pavla II, zatim papu Benedikta i aktualnog papu Franju, koji su poticali kršćane da se uključuju u politiku. Zašto? Zato što preko politike mogu se boriti za dostojanstvo svake ljudske osobe, za opće dobro, za slobodu pojedinca i sve druge načela koje proističu iz kršćanskih načela i učenja. Dakle, politika nije nešto što će nas uprljati. Dapače, dobri ljudi trebaju ići u politiku da bi unosili neke vrijednosti i da bi na neki način usmjeravali stvari za opće nacionalno dobro čovjeka. E sada, naravno da službena crkvena hijerarhija ne smije biti ni uz jednu stranku, ni uz jednu političku opciju. Zašto? Zato što se može djelovati apsolutno kroz svaku političku opciju od ljevice do desnice potpuno plemenito. S druge strane, mi kvalitetnih ljudi i kršćana imamo u svim političkim opcijama.
među liberalima, među socijaldemokratima, pogledajmo Hrvatsku. I što više kvalitetnih ljudi, što više kršćana u svim političkim opcijama kako bi mogli oplemeniti politike za koje se zalažu, mislim da je to jedna budućnost i da je to jasan smjer. Evo, ne moramo nužno čak ni pričati o katolicima toliko. Dakle, postoje kvalitetni ljudi koji imaju svoje znanje, kvalifikacije, koje su to doveli na jednu visoku razinu, čija hrvatska politika žudi za takvim ljudima. Ali međutim, ne žele se tamo uključiti. Što misle da mi, kao, evo, možemo mi mladi išta napraviti po tom pitanju, da motiviramo te ljude ili normalno da mi težimo prema toj izvrsnošću? Kako misle da se mi trebamo tu postaviti? Pa mislim da tu imamo dva smjera. S jedne strane treba ohrabrivati mlade da idu u politiku, međutim ne možemo ih poslati grlom u jagode, jer izgoreće i ako ne budu spremni, ako nemaju načela, ako nemaju umijeće političke komunikacije, ako ne poznaju osnove političkih pojmova, onda naravno idu grlom u jagode. Ali ako su oni spremni, onda definitivno mogu se lakše izboriti za svoje mjesto pod suncem. S druge strane, kada grupa ljudi uđe u politiku, pa čak i političku stranku, ona može mijenjati. Pojedinca uvijek možemo preglasati i gurnuti ga na marginu, ali ako mi imamo cijeli jedan novi pokret, novi zamah, onda će to dati plodove. Recimo, nije vezano sada za kršćane, ali imamo jedan trend. Smatra se da Irska napravila svoje gospodarsko čudo tako što je na stotine Iraca koji su se vratili iz dijaspore i njihovih potomaka uključili su se u sve institucije u Irskoj, od biznisa do politike. I kad vi imate stotinu novih ljudi koji su donijeli drugačiji mentalitet, zapadna iskustva, znanja, a pritom ono patriotsko načelo ljubavi prema Irskoj, oni su mijenjali institucije radikalno iznutra i čak onda one stari način razmišljanja i rada morao se povući nekako na marginu i oni su zapravo bili taj kotač razvoja Irske. Prema tome, zamislite sada da stotinu mladih katolika na svim razinama uđe u politiku i donese neke nove vrijednosti, to bi bilo sjajno za Hrvatsku. Evo, ponovo se vraćam, Hrvatski katolički zbor MI daje jedan značajan doprinos tome. Mi imamo jednu, žargonski mi nazivamo političkom akademijom, koju vodi bivši političar, sada sveučilišni profesor, znanstvenik Damir Jelić, koji je član predsjedništva Hrvatskog katoličkog zbora MI. Vjerujem da znate, on je bio gradonačelnik Karlovca, on je bio župan karlovački, on je bio jedan od utjecajnijih ljudi u predsjedništvu HDZ-a. U jednom trenutku, kada je došao do vrhunca političke moći, rekao je hvala lijepa, ja napuštam politiku i bavit ću se znanosti. On je doktorirao na temu služenja kroz politiku i danas prenosi svoje znanje polaznicima različitih katoličkih udruga, mladima. Mi imamo cjelogodišnji program usavršavanje gdje se mladi upoznaju iz različitih katoličkih laičkih udruga, organizacija sa osnovnim političkim pojmovima, sa hrvatskim nacionalnim identitetom, sa trendovima komunikacije, vođenja politike i slično. Bez obzira da li će se netko od njih uključiti danas sutra u politiku ili ne, niti ih netko tjera, niti uvjetuje, oni će barem dobiti nekakva svoja znanja i moći će daleko lakše se nositi sa svim tim izazovima. Evo, to je jedan mali doprinos, već imamo drugu generaciju u tijeku i to se pokazalo kao dosta dobro. Profesore, to su sjajne vijesti zapravo, da nam nužno ljudi koji samo da razviju ta znanja koja mogu dobiti kroz tu neku političku akademiju, koja će sigurno moći koristiti u poslu i u komunikaciji s drugim ljudima ili kroz bilo koju drugu inicijativu. Evo, recimo, ono što mi pada na pamet, ok, imamo ljudi koji zaista zanima politika, koji se žele tu više politički aktivirati. Međutim, mnogi europski katolički intelektualci upravo ne promišljaju tako da bi možda katolici sada ono pod svaku ono cijenu morali ulaziti u političku arenu, nego bolje da se ulažu u neke manje zajednice, prvenstveno naravno obitelj, ali naravno neke manje zajednice koje kuplje druge mlade ljude, gdje bi se hranila katolička priča, da bi se mladi ljudi praktički tako preodgajali i onda u jednom danom trenutku, kada zaista dođe neka osoba koja se izdvoji od svih tih, jedan katolik, bude u politici i zaista gdje može donositi dodanu vrijednost za našu zemlju, da će onda iza njega stajati narod koji će to vrlo rado pratiti. I to je važno. Jedno ne isključuje drugo. Dakle, dok pojedinci... Koliko se slažete sa time? A potpuno se slažem, jer dok neki pojedinci će naći svoje mjesto u politici, možda će propasti na tom putu, možda će doći do nekih vrhunaca. S druge strane, mi trebamo aktivne zajednice na svim mogućim razinama.
koji će biti podrška, koji će danas sutra odgojiti generaciju birača da prepoznaje ono dobro. S druge strane, mi smo imali primjera katolika koji su ušli u politiku i doslovce kad ih je zahvatila ta politička moć, potpuno su zaboravili na ona katolička načela i izgubili su se putem, tako da su na kraju svjedočili nekakav isključivo borbu za vlastitu moć i za materijalnu nekakvu dobit, potpuno su zaboravili ono zbog čega su krenuli. Zato je dobro da oni u sebe imaju i duhovno vodstvo i podršku na terenu i nekoga ko će ih vraćati u realnost. To je istina, čak duhovno vodstvo, ja nisam uopće razmišljao o tome, recimo da bi političarima to zaista trebalo. Da, itekako. Ali evo, kad već vrtimo se oko te politike, ne bi bilo loše malo pitati, treba li hrvatskoj politici menadžer koji će nekad nauštrb nekih ljudi koji možda ne donose korist toliko sustavu, gdje će se zaista srezati neke stvari, gdje će ga čak neki mrziti samo radi toga što čini nešto dobro, što će u budućnosti činiti nešto dobro, ili treba klasičan političar u prirodu, u kojem bazenu grabimo ljude, gdje ih da ih tražimo? Pa Hrvatskoj treba prije svega hrabrih vizionara. Dakle, oni koji imaju viziju gdje želimo Hrvatsku, što želimo sa njezinom demografijom, što želimo s njezinom vanjskom politikom i koji su spremni napodnijeti vlastitu žrtvu da bi izgurali nešto što je za opće dobro i nacionalno dobro. Ako mi samo gledamo da li će se naš potez svidjeti komentatorima dnevnih novina, da li ćemo sutra dobiti lokalne izbore, onda mi cijelo vrijeme vodimo politiku malih koraka, vodimo nekakvu populističku politiku, dodvoravamo se nekome, bojimo se povući vizionarske radikalne poteze i onda imamo nekakvu prosječnu politiku životarenja, netalasanja. Nagledali smo se toga i Hrvatskoj trebaju malo hrabri iskoraci, a zato trebaju hrabri ljudi koji će se voditi tim nekim jakim načelima, pa i po cijenu da sutra izgube izbore. Imamo mi primjera u Europi, recimo finski predsjednik Esko Aho, koji je početkom 90-ih reformirao Finsku, koja je imala gadnih problema nakon raspada Sovjetskog saveza gdje je bilo veliko tržište. On je povukao radikalne poteze od porezne politike do ne znam, institucija i slično, i učinci su bili takvi da su ga ljudi mrzili i on je izgubio sljedeće izbore. Međutim, nakon 2-3 godine su shvatili koje to njima benefite donijelo, jer je udario snažne temelje snažnog dugotrajnog finskog razvoja. Evo, to što ste sad rekli, hrabri vizionar je potreban. Dakle, teško mi je malo to percipirati, ali evo, moramo se naviknuti, moramo biti optimistični barem u tom kontekstu, barem možda kao katolici. Još nisu u politici, ali bi ih trebalo motivirati da uđu. Slažem se. Ali evo, zadržao bi se kod te vizije. Nisam siguran jeste li čak vi to pričali negdje, ali spominjali ste primjer Estonije koja je odlučila, dakle odlučili su ljudi, želimo napraviti ovo, ovo i ovo do tad i tad. Dakle, postojao neki valjda nacionalni konsenzus, neko suglasje. Kada ćemo mi moći doći do toga? Ili je to jedna priča koja je svakim danom sve teža i teža? Pa mislim da ćemo morati, ako želimo biti uspješni i zadržati mlade ljude da ne sele. Da, Estonija još prije 20 godina rekla mi ćemo biti digitalni prvak u Europi. I oni su za kraće od 20 godina uspjeli se digitalizirati i postati najdigitaliziranija država u Europi, od koje sada drugi uče. S druge strane, oni su rekli, mi ne želimo biti nekakva postsovjetska tranzicijska država, mi želimo biti uspješna nordijska država. Oni to danas jesu. Dakle, visoko sanjati, postaviti ciljeve i posložiti cjelokupni sustav da to ostvari. Mi smo, recimo, na početku imali takve ciljeve. Da, hoćemo samostalnu, neovisnu, slobodnu hrvatsku državu. To je bio san Franje Tuđmana, prvog hrvatskog predsjednika, koji je nedvojbeno bio hrabar vizionar i nije se baš osvrtao šta će mu mediji reći ili politički oponenti. S druge strane, on je rekao, aha, san je Hrvatske ući u euroatlantske integracije, dakle članstvo u Europskoj uniji i NATO savezu. I mi smo to uspjeli ispoštovati, dakle njegovi nasljednici koji su došli su se vodili apsolutno istim načelima, istim ciljevima, istom vizijom. I imam osjećaj kada smo mi došli do punopravnog članstva najprije u NATO savezu, onda u Europskoj uniji 2013. godine, kao da smo izgubili svrhu. Evo nas sad u Europskoj uniji, što nam je sad činiti? Ostvarenje svih snova. Ja bih rekao da je to bilo pogrešno shvaćanje, jer to nije bilo ostvarenje svih snova, već ulazak u Europsku uniju je trebalo biti sredstvo da bismo stvorili državu blagostanja iz koje mladi ne moraju iseljavati, već koji će vraćati dijasporu i zapravo biti jedna od uspješnijih država. O tome je pisao čak i sjajan politolog, ali političar Davor Ivo Stier u svojoj knjizi Nova hrvatska paradigma, gdje upravo kaže da trebaju jaki
nacionalni ciljevi i vizije koji onda konsenzualno okupljaju sve slojeve društva. Mi smo imali taj konsenzus oko stvaranja Hrvatske države, oko oslobađanja Hrvatske države, mm-hmm. oko ulaska u Europsku uniju. Dakle, bez obzira da li je neko bio na ljevici ili desnici, podržavao je to. I nakon što smo to zatvorili poglavlje, izgleda da mi nemamo jasne vizije oko koje bismo okupili sve snage u hrvatskom društvu. A kad nemate jasnu viziju, onda se društvo mrvi, dijeli, svađa i bavi se glupostima umjesto da se bavi nekakvim važnim iskoracima. Ali profesore, složit ćete se sa mnom, nadam se da u tom periodu 90-ih godina zaista je bila potreba za nekom kao što je vizionar. Dakle, ne zapravo baš velika nužna za takvom nekom osobom. Danas bih rekao kao da je neko razdoblje relativizma, indiferentnosti, komotnosti i kako da onda u tom sastavu, u toj sferi stvorimo ljude koji će biti vizionari. Kako da mi zarazmišljamo vizionarski? Možda malo teško pitanje i pretenzijozno, ali... Neko je rekao, ali ne sjećam se točno ko, teška vremena stvaraju velike lidere. Veliki lideri stvaraju dobra vremena. A dobra vremena izrode slabe lidere. I onda slabi lideri stvore teška vremena. Tako da to ide u krug. Tako da pojava lidera možda je uvjetovana i okolnostima. Evo vidjeli smo u Ukrajini, predsjednik Zelenski kao bivši komičar nije bio lider, on je bio zabavljač. Ali ga je teško vrijeme natjeralo da on postane pravi lider svoje države. Dakle, izvukli su iz njega okolnosti ono najbolje. Mi jesmo ušli u nekako relativno dobro vrijeme, koliko se god mi žalili. I takvo vrijeme nas ne tjera možda da promišljamo, tražimo lidere, već ono, idemo životariti, idemo dati manjem zlu glas i slično. Nisam zagovornik da bi nam se trebalo nešto dogoditi pa da onda se rastresemo i shvatimo koliko je sati, ali definitivno i u dobrim vremenima treba razmišljati kako možemo ići stepenicu više. Jer ono što imamo je dobro, mislim da možemo biti zadovoljni sa hrvatskim putem, ali kad vidimo hrvatske potencijale, onda smo daleko od toga da možemo biti zadovoljni. A to je ono što sam rekao, zapravo da nekad u tom komoditetu teško stvarati, teško gledati vizionarski. Ali evo, recimo, ljudi koji gledaju vizionarski su ljudi koji su poduzetnici. Oni to rade iz legitimno svojih razloga ili iz ideje, ideala da naprave nešto dobro za druge ljude i kroz to naravno ostvare svoj profit. I evo, neki dan mi je tu sjedio Andrej Grubišić i pričali smo, zapravo on je rekao to da ako želite nenamjerno ili namjerno pomoći ovoj zemlji, postanite poduzetnik. Vi ste poduzetnik, uspio sam iskopati čak i da ste imali tribinu na temu vjere i novca, pa ne bi bilo loše da u sklopu Mija, je li tako? Tako da sam evo, želim vam zaista pitati koje su to neke karakteristike tog idealnog poduzetnika i vidio sam da je tamo jedna od tema bila koju ste vi vulnerirali. Može li, tu sam zapisao, mogu li katolici pokrenuti hrvatsko gospodarstvo? Pa evo, mogu li? Pa bez poduzetnika koji jesu uvijek onako, moraju biti hrabri, inače ne biste bili poduzetnik, no, onda biste se uhljebili negdje i primali plaću. I za one koji ne znaju, zapravo paralelno s time, kada sam napustio Hrvatsku televiziju gdje sam radio kao novinar, urednik i prešao na Fakultet političkih znanosti kao asistent sa ciljem da razvijam odnose s javnošću kao jednu potpuno novu disciplinu, ja sam paralelno s time ušao u jednu avanturu, a to je zajedno sa prijateljem, kolegom sam osnovao jednu od prvih, danas je to najstarija PR agencija, agencija za odnose s javnošću u Hrvatskoj. Dakle, puni 25 godina. Danas je to jedna od najvećih, neki kažu najutjecajnijih PR agencija. Gotovo imamo 50 ljudi. To znači svaki mjesec taj sustav mora biti održiv, mora osigurati plaće za 50 ljudi i njihove obitelji, mora isporučiti vrhunsku uslugu onim klijentima koji nas plaćaju, da vodimo računa o njihovu imidžu, reputaciji na tržištu, odnosima s javnošću. I zapravo tu se učite kako dijeliti, kako prepoznavati talente, kako ulagati u ljude, kako im davati povjerenje, kako zajednički stvarati neku novu vrijednost. Jer nisu tu zapravo ima i takvih, ali to nije dugotrajno održivo ako poduzetnici vide samo sebe, nekakvog omiljenja dobiti, a ne vide sve te ljude, jer vi da biste mogli stvoriti neku novu vrijednost, vi ne možete bez tih ljudi. Tako da vi tu trenirate i poniznost i skromnost,
i makar imate toliko ljudi i makar ste većinski suvlasnik te agencije, ja dan danas sa asistentom sjednem i učim ga pisati priopćenje ili redigiram nekakav tekst koji će sutra biti u medijima. Bez toga ne možete ništa, ne možete svi izdići, vi ste svaki dan na terenu, svaki dan se dokazujete, plaćate uredno porez državi i na taj način pridonosite razvoju i pomičete granice, pomičete neke standarde i s te strane je to izazov. Evo, bavite se i brandiranjem Hrvatske, donijeli ste nam svojim radom neke mnoge spoznaje na tu temu, što stvaranja percepcije, što, kao što smo pričali o tom nekom i o nekim nedostacima koje mi imamo kao narod, ali kako je to Hrvatska brendirana? Evo, volio bih da kažete ovdje mladim ljudima koji možda to gledaju, čitaju, ali što stranci kažu o nama, što mi kažemo o sebi? Pa, pojednostavljeno rečeno, stranci, odnosno inozemne javnosti, Hrvatsku doživljavaju kao lijepu turističku destinaciju. Mm-hmm. Dakle, nije da laskamo sebi, Hrvatska se stvarno nalazi među najpoželjnijim turističkim destinacijama na svijetu. Tu imamo niz relevantnih istraživanja, recimo imamo jedan Bloom Consulting koji svako dvije godine mjeri popularnost turističkih brendova pojedinih država. Hrvatska je na 9. mjestu po snazi turističkog brenda u Europi. Mm-hmm. Dakle, Hrvatska je poželjnija od Švedske, Irske, Austrije. Mm-hmm. Na svjetskoj razini smo na 16. mjestu. Dakle, to je uistinu moćna priča. Međutim, ono što stranci ne znaju o nama, osim da smo dobri u sportu, oni ne znaju šta smo mi kadri proizvesti, oni ne poznaju našu kulturu, naše velikane, naše vrijednosti. I prema tome Hrvatska mora učiniti daleko više u svojoj međunarodnoj promociji upravo po ovim drugim segmentima. Mm-hmm. Osim toga da imamo čisto more, da imamo lijepu obalu, da imamo 1246 otoka, mi moramo podučiti i koji su naši doprinosi u književnosti, u kulturi, što je naša kuhinja, što je naša gastronomija, što je naš način života i slično. Evo, profesor, kratko ću vas uprekinuti, ali tko snosi u kojoj mjeri odgovornost za dobro ili lošo izbrendirano sad kada govorite o tome? Svi pomalo. Dakle, ako mi gledamo razvijeni svijet, onda oni imaju specijalizirane državne institucije koje se bave upravljanjem identitetom i imidžom zemlje. Od Švedske, koja ima Švedski institut još od 1945. koji kontinuirano provodi istraživanja šta drugi misle o Švedskoj i kako da zavole Švedsku, kako da kupuju švedske proizvode, kako da idu u IKEA, kako da slušaju ABU. Dakle, profit je na kraju cijele te priče. Imate onda cijelu strategiju kako treba brendirati Švedsku, koju priču treba prodavati o Švedskoj i onda se kapilarno to spušta na sve institucije koje komuniciraju i predstavljaju Švedsku u svijetu. Dakle, model je vrlo jasan. S druge strane, imamo taj trend, a to je da se ohrabruje stanovnike zemlje. Recimo, Njemci su radili na tome kroz jednu kampanju Ti si Njemačka, a da se motivira svakog Njemca da on bude glasnogovornik svoje zemlje. Jer vi kad putujete u inozemstvo, kad ste turist, kad primate stranog turista, oni doživljavaju Hrvatsku kroz vas. Mm-hmm. E, da li mi prodajemo Hrvatsku u pravom svjetlu, da li je mi komuniciramo na pravi način, ovisi i o nas i o nama. Prema tome, Hrvatska je zakazala na obje razine. Na prvoj razini mi nemamo instituciju koja se brine o brendu Hrvatske, izuzev Hrvatske turističke zajednice koja sustavno radi na promociji turizma. Ali sporadično nešto malo par ministarstava, HGK, ali tu nema strategije, nema međusobnog dogovora. A s druge strane, nismo dovoljno motivirali ljude da svaki čovjek iz Hrvatske bude glasnogovornik svoje zemlje. Tako da, to je povezano sa onom samosviješću o kojoj smo govorili ranije. I naravno, nedostatkom vizije, strategije koja je... I nedostatak konsenzusa, da mi točno znamo koju ćemo sliku prodavati svijetu o Hrvatskoj. Mislim da će sada pomak napraviti novi strateški marketinški operativni plan hrvatskog turizma koji zaživljava ovoga ljeta, tako da ona kampanja koja bude 2024. ona će biti potpuno drugačija i nećemo samo komunicirati lijepu obalu, plaže, sunce i more, već puno više toga. Ja sam bio u radnoj skupini koja je radila na tome zajedno sa španjolskim ekspertima, tako da ne mogu još otkrivati, ali to će biti jedan nadogradnja, jedan veliki iskorak. Sad mi se nameće pitanje, u kojoj mjeri te, ajmo reći, manje opipljive, te kvalitativne mjere mogu utjecati na ovu demografsku situaciju u kojoj se trenutno nalazimo? Pa, mi imamo tu dva smjera. Prvi je da zaustavimo daljnja iseljavanja, mislim da oni lagano prestaju, zato što velika većina onih koji su otišli vani vidjeli su da stvarno ne teče med i mlijeko. Evo, ja sam prije nekoliko tjedana bio u Irskoj i razgovarao sam sa puno naših mladih iseljenika
i koji su mi otvoreno rekli da razmišlja o povratku, jer uzmite da dvosobni stan u centru, ma ne baš u centru, čak i ovoga u predgrađu Dublina, ide od 2000 do 2500 eura. I onda zamislite da imate dvoje djece koje morate staviti u vrtić, vi da zaradite i 4000 eura, što je super plaća i za irske uvjete, pitanje šta vam ostane na kraju. Razgovarao sam sa jednim našim Slavoncem koji je došao gore kao barmen, a sad je već voditelj cijelog restorana, i on kaže, imate relativno dobru plaću, ali kad on sve to skupa plati, kad uzdržava obitelj, kaže, nema odlaska u kafiće, nema odlaska u pubove, nema odlaska sa suprugom na večer u restoran, štedite svaku kunu, pokušat će izdržati 10 godina i vratit se. Prema tome, mislim da su mnogi shvatili da se stvari mijenjaju u Hrvatskoj i da postoje mogućnosti zarade ovdje, to je jedna stvar. S druge strane, ono što nam nekako protječe ispod radara, Hrvatska postaje useljenička zemlja. Hrvatska postaje useljenička zemlja. Mi vidimo da sve više dolazi Indijaca, Nepalaca, Filipinaca i puno toga nam se događa stihijski. Znamo da nam treba radne snage, međutim, Hrvatska mora mijenjati svoju useljeničku politiku i početi privlačiti mlade, talentirane ljude, školovane ljude. Mi to možemo, jer je percepcija Hrvatske da se ovdje dobro živi i samo moramo imati jasniju strategiju kako privući te ljude. Prema tome, kad govorimo o mladim ljudima, mi govorimo o strancima koji će doći živjeti. Mi imamo već jako veliki porast tih mladih ljudi koji su došli kao digitalni nomadi pa su odlučili ostati. S druge strane, mladi druga i treća generacija iz dijaspore, oni vide perspektive koje ima Hrvatska i za razliku od njihovih staraca koji su, ne znam, još uvijek skeptični prema Hrvatskoj, oni vide te hrvatske mogućnosti, fleksibilniji su, brži, rade u globaliziranom svijetu i oni sve više dolaze u Hrvatsku, odlučuju se živjeti ovdje. Prema tome, ja sam tu optimističan što se tiče, ali moramo upravljati time. Ne da nam se stihijski događa da se naseljava ko želi, već da znamo koga mi želimo. Uostalom, te useljeničke politike imaju sve napredne zemlje zapada. Kad bismo znali koga mi želimo, onda bismo znamo koliko je mi vrijedimo, ali evo, vi to pokušavate svojim znanstvenim radom kroz to brendiranje Hrvatske, kroz pisanje takvih knjiga, kroz razgovor na ovakav način, možda malo to i popularizirati tu temu, ali evo, šuška se da spremate novu knjigu. O čemu se radi? Da, to će biti jedna poslastica onako za dušu. Na tome smo radili Zvonimir Frka Petešić i ja još od kako je Hrvatska predsjedala Europskom unijom 2020. A to je, pokušali smo na simpatičan način sa puno pikanterija, sa puno zanimljivosti, pa čak i sa dozom samokritičnosti ispričati prosječnom strancu šta je to Hrvatska, ko su ti Hrvati. I tako smo napravili nismo još napravili, ali se kuha jedna simpatična knjižica koja će se zvati Hrvatska u 30 lekcija, odnosno 30 priča, 30 storija na engleskom jeziku. Naš poznati dizajner Vedran Clemens ilustrira sve te priče i vjerujem da će to biti jako simpatično, ne samo za strance, već i Hrvate koji će naučiti puno nama. Od toga zašto je šahovnica hrvatski simbol, zašto Hrvati toliko ispijaju kave, pa do ne znam zašto smo tako uspješni u sportu i šta možemo naučiti od Dubrovačke Republike ili ne znam zašto su Šveđani plašili malu djecu, ako budeš zločest doće Hrvati, odnijećete u 17. stoljeću. Dakle, imat ćemo puno tu nekakvih zanimljivosti da ljudi upoznaju izravnije i bolje Hrvatsku. Zanimljivo je da ste se odlučili pričat priče. Koliko je to u komunikaciji važno? Pa storytelling je trend. Mi imamo sve manje vremena za čitanje nekakve dubinske literature, osim ako nam to nije neko propisao da moramo zbog doktorata ili polaganja ispita. I s druge strane, ljudi su spremni čitati zanimljivosti o nekom narodu ako to nije dosadna Wikipedia ili dosadne leksikografske ono činjenice, već ako je to ispričano na simpatičan način. I upravo zbog toga da bismo na atraktivan način dali jednu nadogradnju, jer ono što ljudi mogu pronaći o Hrvatima, to su uglavnom i Hrvatskoj, to su uglavnom one zgodni turistički vodiči ili nešto, i nakon toga imate tek znanstvenu literaturu. Fali to nešto između. I vodili smo se time da bude nešto jednostavno, a da bude činjenično točno, moćno i sadržajno. Koliko je to važno za interpersonalnu komunikaciju? Pa za interpersonalnu komunikaciju također pričanje priča jako važno, jer
mi svako malo svjesno i nesvjesno nešto nudimo, prodajemo, molimo, tražimo, uvjeravamo, bez obzira da li je to odnos prijatelja, da li je to poslovno pregovaranje, da li je to nekakav zaljubljeni par, ista je logika. I užasno je važno slušati druge, zato kažemo, Bog nam je dao dva uha, jedna usta, da slušamo druge, da se uživimo u njihove potrebe, njihov način funkcioniranja, da budemo empatični i da komuniciramo ne onako kako smo mi naučili komunicirati, već onako kao što osoba preko puta nas očekuje da komuniciramo s njome. Ako neko je izravan, da mi budemo izravni. Ako nije, da budemo diplomati. Dakle, to je jako važno u komunikaciji. Mi previše komuniciramo rutinski. Moramo malo izići izvan te zone komfora i početi komunicirati pragmatičnije i sa više osjećaja za druge. Imate li kakav savjet kako pojačati tu vještinu storytellinga? Pa zapravo to je jedna vještina koja je nama urođena. Dakle, od pećinskog čovjeka do naših djedova i baka uz ognjišta uvijek su se pričale priče, uvijek su se prenosile priče i priče su se pamtile. I zato ako danas povijesnu lekciju vi ispričate kroz anegdotu, ljudi će ju zapamtiti. Neće pamtiti one suhoparne činjenice. Prema tome, nama je prirođeno da mi budemo slikoviti, da pričamo priče, da to pretvaramo u nekakve zanimljivosti. Međutim, kroz proces školovanja mi smo se možda udaljili i počeli onako suhoparnije pričati. Prema tome, samo oslobodimo vlastitu kreativnost i potencijale i na zanimljiv način predočimo te činjenice. To nam je u prirodi. Dobro. Ja inače sam ekonomist, nisam student komunikologije niti odnosa s javnošću, ali unutar naše udruge postoje ljudi koji jesu i koji će me masakrirati ako ja ne postavim nekoliko pitanja vezano uz odnose s javnošću, tako da evo, spasite mi glavu i probajte odgovoriti na nekoliko njih. Evo, koji su najvažniji elementi uspješne PR strategije prema vašem mišljenju? Dakle, kad govorimo o PR-u, mi govorimo o planskoj komunikaciji. To nipošto nije stihijska. Dakle, da li ćemo mi dati intervju u novinama, da li ćemo mi objaviti nekakav post na društvenoj mreži, da li ćemo izjaviti ovo ili ono, to mora imati dobru svrhu i dobar razlog. To ne smije biti svrha sama sebi. Bez obzira koliko je nama simpatično da mi vidimo svoju sliku negdje ili da kažemo nešto čime ćemo dobiti, ne znam, 100 lajkova. Prema tome, ja uvijek inzistiram na toj planiranoj komunikaciji. Što mi želimo postići? Dakle, ajmo prvo definirati cilj. Da li se želimo nekome svidjeti, da li želimo prenijeti neku ideju, da li želimo ljude zagrijati da podrže neku akciju. Kad imamo jasan cilj, onda tek nakon toga mi biramo strategiju. Komunikacijska strategija je zapravo srž cijele te priče, jer mi do određenoga cilja možemo doći i na ovaj i na onaj način. Primjerice, ne znam, radite u nekoj humanitarnoj udruzi, želite skupiti nekakva sredstva za nekakav plemeniti projekt. Vi možete doći do toga da organizirate humanitarni koncert, možete tako da pozovete klince da izrađuju nekakve kreativne stvari, pa ih prodajete, ne znam, poslije mise ispred crkve, a možete, ne znam, da angažirate celebrity osobe koji će apelirati na ljude i dati broj. Ista takva stvar je u svakom komunikacijskom projektu. Dakle, da izaberete tu veliku ideju kako ćemo nešto komunicirati, kako ćemo nešto priopćiti. Kad imamo tu veliku ideju, onda tek biramo konkretne taktike i tehnike koji mogu biti, ne znam, objava na društvenoj mreži, intervju, ne znam, konferencije za novinare i slično. I na kraju je jako važno uvijek napraviti evaluaciju komunikacije, da li je naša poruka došla do naše ciljne skupine. To je jako važno. Dakle, u tom silnom planiranju mi moramo voditi računa kojim ciljnim skupinama se obraćamo. Jer nikada nije pametno obraćati se svima. To je gubljenje i vremena i energije. Nego ko je nama važan? Do čijeg razuma i srca mi želimo doći? Aha, a onda moramo znati što ta skupina čita, gleda, sluša da bi mogli ciljati. Prema tome, samo unijeti više strategije u našu rutinsku komunikaciju. Inače, ima taj četverofazni model upravljanja odnosima s javnošću. Vrlo često ga prepoznajemo po skraćenici APRV. Prvo analiziramo.
šta ljudi znaju o nama, što bismo htjeli da znaju o nama, što želimo prodati javnosti, što radi konkurencija. Onda prelazimo u planiranje. U planiranju određujemo koji nam je cilj, kojim ciljnim javnostima se obraćamo, koje ćemo koristiti metode, taktike, tehnike, kako ćemo procijeniti, idemo to realizirati. Na kraju radimo evaluaciju. Mm-hmm. Gdje smo pogriješili? Zašto nam je bio slab odaziv? Mm-hmm. Da li su ljudi razumjeli? Da li su čuli za to? Bez obzira da li radite humanitarnoj udruzi ili radite PR za restoran ili političara, uvijek vam je isto. Dakle, to su te nekakve osnove. A inače, ima još jedan model, meni drag, zove se AIDA, on doduše nije PR-ovski, on je marketinški. Mm-hmm. On kaže da prvo morate privući pozornost. Dakle, danas su ljudi zasuti sa različitim ponudama i ako želimo da čuju naš glas, mi moramo biti neobični. Mm-hmm. Zato danas imate neobične džamo plakate, imate avione koji vuku poruke, mm-hmm. imate one reklame koje iskaču kad otvorite neki portal. Dakle, morate privući pozornost. Ali ljudi misle da je to dovoljno. Nije, nije. Nakon toga komunikacija mora biti takva da pobudi interes. Mm-hmm. O, gle, moram pročitati ovo. Gle, super, ovo je zanimljivo. Međutim, velika većina ljudi odustane nakon toga. Mi moramo ići na treću stepenicu, a to je izazvati želju. Mm-hmm. Joj, uplatit ću im novac, kako divna akcija. Joj, moram mm-hmm. otići na taj koncert. Mm-hmm. To je ta treća razina. Mm-hmm. Međutim, istraživanje pokazuje da dobar dio odustane nakon toga. Zašto? Jer nema onda dovoljno tehničkih elemenata da napravi taj korak. Znači, želja postoji. Da, želim kupiti taj proizvod, ali ga nigdje nisam vidio u supermarketu i nisam ga imao prigodu kupiti. Da, želim doći na taj koncert, ali nemam blage veze gdje ću ja kupiti karte. I zato je jako važno da budemo sistematični u toj komunikaciji. Klikni ovdje, nazovi ovaj broj i slično. I onda je te komunikacija zaokružena. Prema tome, nažalost, danas gdje se najviše griješi u PR-u i marketingu, što mi relativno lako idemo na pozornost, nešto napravimo wow i nakon toga ne napravimo ova sljedeća tri koraka, pa to postane svrha sama sebi. Da, pa nije održivo. Evo, koje kvalitete zapravo smatrate da onda kvalitetan PR-ovac mora imati? Pismen, komunikativan, analitičan u prosudbi i medija i društvene zbilje oko sebe i to. Isto kao novinar, stresne situacije mora pretvarati u prilike. Dakle, svaka kriza je prilika. I sve ostalo se nauči. To su nekakvi temelji preduvjeti. Što bi se preporučio onda mladima koji se žele pokušati u tim odnosima s javnošću, osim da razvijaju te kvalitete koje ste sada navijali? Da upišu neki studij koji se bavi time. Mislim da je to važno jer se puno toga danas može naučiti, puno toga se izučava na studijima i mislim da je to, što bi Amerikanci rekli, sveučilišna ili veleučilišna diploma je najbolji ulaz u struku. Imamo mi puno priučenih ljudi koji se usput obrazuju i slično, ali daleko više će savladati tehnika, znanja, strategija ako prođu kroz formalno obrazovanje. Ajde, ovo mi je zanimljivo što ste rekli vezano da je kriza prilika zapravo. Možete li navesti primjer neke situacije u kojoj ste krizu iskoristili kao dobru priliku? Puno je takvih, a obično kad radimo u agenciji onda ne volimo pričati o klijentima jer obično ostaje tajna kada smo mi nešto, klijent se hvali sa svojim uspjesima, mi ne, ali recimo na globalnoj razini imate primjer dvije zrakoplovne nesreće, jedan moj student je diplomirao na tome, Air France, ako se sjećate, kada se onaj avion iz Buenos Airesa za Paris zabio u more, i drugo Malaysia Airlines, onaj avion koji je nestao pa ga i danas traže negdje. Nakon te nesreće dionice Air France su porasle. Dobro. A Malaysia Airlines se skoro završio u bankrotu. E sad, ako se pitate zašto? Zato što su oni pretvorili krizu u priliku. Zašto? Kad se dogodi nesreća takvih razmjera, vi ste svjetska vijest broj jedan i svi u vas gledaju. I ako super komunicirate, ako pokažete da vladate situacijom, ako pokažete da ste ozbiljna firma, ako koristite svaku moguću izjavu na televiziji da pozicionirate se kao kredibilan sugovornik, ljudi zaključe na kraju, a gle, nesreće se događaju, ali ljudi održavaju zrakoplove, ozbiljna su kompanija, pogledajte njihove direktore, pogledajte koliko oni suosjećanja imaju prema žrtvama, njihovim obiteljima, pogledajte koliko oni ulažu u svoju sigurnost, događa se. U Malaysia Airlines komunikacija je bila problem. Direktor kaže jedno, ministar prometa kaže drugo, dođe premijer kaže treće, pa onda pobiju sutra ono što su rekli. To je bila nekonzistentna komunikacija i ljudi su bili zbunjeni. To je jedan primjer, recimo, kako možete krizu sa katastrofalnim posljedicama pretvoriti u priliku.
No, nameće mi se ovdje sad pitanje koliko umjetna inteligencija ima veze sa vašim poslom, koliko mislite da će to utjecati na vaš rad i koristite li recimo vi umjetnu inteligenciju u vašem poslu? Pa sigurno da hoće. Sigurno da hoće. Uh-huh. Mislim da će prvo stradati dizajneri, uh-huh, dobar dio kreativne industrije, a onda posle PR. Ono što oni ne može napraviti umjetna inteligencija u PR-u jeste upravljanje odnosima. Uh-huh. PR je daleko više upravljanje odnosima nego pisanje priopćenja. Danas, uh-huh, već umjetna inteligencija može napisati objavu u medijima, uh-huh, koja je savršena. Umjetna inteligencija danas može kreirati vrhunsku ilustraciju koju možete koristiti za reklamu, za džamu, mm-hmm, plakat, za objavu na društvenim mrežama. Naprosto savršena. Prije ste morali plaćati za to ozbiljne novce dizajneru. Prema tome, umjetna, mm-hmm, inteligencija će sigurno uvelike utjecati, međutim, umjetna inteligencija neće moći razumjeti te međuljudske odnose, izgradnju percepcije i kompleksne stvari strategije. Prema tome, na onoj strateškoj razini neće nadomjestiti čovjeka tako brzo, ali na ovoj operativnoj hoće. Mm-hmm. Ja ne toliko, ali moje kolege masovno već koriste umjetnu inteligenciju od traženja informacija do izrade nekakvih objava, mm-hmm, ilustracija, mm-hmm, i slično. Evo, hvala vam što ste mi profesorski odgovorili na ova pitanja. Inače, čuo sam da se traži mjesto više za vaš kolegi. Pa što je to? Pa je, meni je drago. Onda svake godine imamo još neku ekstra kvotu. Aha. Kada netko želi doći pa slušati, joj, onda moram pisati posebna odobrenja, molbe. Što se mene tiče, ja vidim koliko ima stolica u dvorani, možete, mm-hmm, upasti. Meni je drago da nam dolaze i sa drugih ovoga fakulteta, pa onda slušaju fakultativno. Mm-hmm. Tako da ja trenutačno držim predavanja na Fakultetu političkih znanosti, mm-hmm, na odsjeku za strateško komuniciranje i na Edward Bernays veleučilištu. Tako da tamo razvijam čak i neke kolegije javne diplomacije Hrvatska kao brand. Mm-hmm. Tako da mi je drago ovoga imati i jednu privatnu instituciju, jednu državnu. I ako studenti iziđu informiraniji, educiraniji i nađu sutra zaposlenje, niko sretniji, mm-hmm, od mene. A drago mi je, danas, mm-hmm, moji studenti su urednici, novinari, voditelji, glasnogovornici, voditelji korporativne komunikacije, ima ih svugdje, mm-hmm, ima ih čak i u Europskoj komisiji u Briselu. I drago mi je kad kažu ono što su naučili i čuli da je relevantno u globalnim okvirima. Mm-hmm. Tako da, mm-hmm, to je najbolja pohvala koju možete dobiti. Pitanje koje volim postaviti gostima i često ga postavljam, to je ko je Božo Skoko bio u srednjoj školi? Mislim, ne pitam ih ko je bio Božo Skoko, pitam ih za njih ko su oni bili u srednjoj školi, ali evo, da sam sjedio pored vas, tamo negdje u zadnjoj klupi, što bi mislio o vama tada? Pa u srednjoj školi... Pa nije bilo tako davno, valjda. Nije, nego ne znam koji segment izvuče ovoga. Mogu reći da u drugom dijelu srednje škole sam već bio ovoga dosta popularan, uh-huh, pa je mojim kolegama to bilo zanimljivo zato što sam imao svoj radijski show već, aha, na trećoj godini srednje škole, na Radio Posušju, to je bio najveći radio Hercegovina za vrijeme rata, uh-huh, slušao se od Splita, Brača, Otoka, gore do Srednje Bosne. Bio najslušaniji radio tada, ja sam vodio nedjeljno popodne, to je bio jedan onako mozaični program, a na Radio Ljubuškom sam imao jednu vjersku emisiju koja se zvala Put, istina i život. I pisao sam već tada za novine, javljao se, tako da su ono svi znali, to je onaj mali Skoko koji se pojavljuje u medijima, tako da je bilo zanimljivo, i ono, stalno sam bio na nekakvim projektima, dosta svestran, tako da vjerujem da je kolegama uz mene bilo zanimljivo i drago mi je. Zapravo sam još u osnovnoj školi počeo surađivati malom koncilu Maku, sarajevskim malim novinama i to me sve nekako vuklo da onda kasnije upišem studij novinarstva. Mm-hmm. Tako da u srednjoj školi mogu reći da mi je bilo zanimljivo, iako su to bila ono teška vremena, bilo je to vrijeme Domovinskog rata, ali smo stvarali svoje oaze onako, mm-hmm, kreativne, razvijali i širili mogućnosti koje su nam se otvarale. Znači, ja sam sjedio s vama, mogao sam predomisliti da... Da ćete možda bi vas zarazio novinarstvo. Možda, a evo vidi, nisam danas. Pitanje koje isto volim postaviti ljudima kako se bližimo sada kraju, to je pitanje pogotovo katolicima, evo, kao što ste vi. Uz nadopunu Bibliji, koja je to neka literatura ili neka knjiga koju biste rado preporučili nekome ko možda nije u doticaju sa kršćanstvom, a s druge strane sa nekim koje u kršćanstvu, držit ćemo se toga, s nekome ko nije u kršćanstvu, koju literaturu osim Biblije preporučiti? Teško pitanje. Puno je knjiga koje bi rado preporučio, ali ako nije u kršćanstvu, a
poželjno je za one koji su u kršćanstvu, a žele na jedan argumentiran, racionalan način upoznati katoličku vjeru Isusa Krista, preporučam čitati kardinala Ratzingera, odnosno papu Benedikta XVI. Recimo, njegove knjige su s jedne strane iznimno duhovno štivo, s druge strane racionalno, hladno, analitično, znanstveno štivo. Prema tome, ne morate biti vjernik, ali kada on secira pojavnost Isusa Krista u svome troknjižju ili ne znam, kad govori o vjeri i Europi i slično, to je savršeno i politološko štivo, i teološko štivo, i duhovno. Prema tome, savršeno preporučam svima koji se žele upoznati. I evo, recimo, još jedno lakše štivo, Fulton Sheen. On piše savršeno, isto argumentirano, lepršavo, zanimljivo, publicistički, i tu se vidi da on bio medijski čovjek. Dakle, on je još, to su bile 60. godine, mislim da je osvojio nekoliko Emija, to je bila avangarda u to doba. Dakle, on je dolazio na televiziju i 45 minuta držao predavanja i pozornost. I to je bila jedna od najgledanijih emisija gdje govorio o Isusu, o vjeri, zašto vjerujemo, zašto neko ne vjeruje, zašto bi trebao vjerovati, na toliko popularan način. Znači, on je bio veliki televizijski duhovnik, biskup, i mislim da njegove knjige, velika većina njegovih knjiga je nastala tako da su onda prepisane sa njegovih nastupa. Jako su, Svrhovit život, recimo, knjiga, niz drugih, jako su lepršave i mogu čitati vjernici i nevjernici. Nije loš način za evangelizaciju, da imamo ponavljanje svega toga. Ali evo, ono što nama isto također katolicima treba za evangelizaciju, ali dobro, čak i onima koji nisu katolici, potrebno su te komunikacijske vještine. Pa odmah nadovezujem se na to pitanje, kako, od koje literature krenuti, od kojih knjiga krenuti ako želimo biti bolji komunikatori pred kamerama, pred masama, ali naravno i to interpersonalnoj komunikaciji. Koliko, oprostite, koliko čitate takve knjige uopće? Takvu literaturu zapravo čitam sve što dođe do ruke, ali onda napravim selekciju. Aha, ovo znam, aha, ovo je poznato, ovo su prepisali, ovo je nešto novo. I onda tražim šta je novo. Ima tu užasno puno literature. Recimo, od domaćih autora rado bih preporučio svoju dragu kolegicu, profesoricu emeritu, bivšu dekanicu našeg fakulteta, Smiljanu Lajnert-Novosel. Ona je napisala jednu lijepu knjigu koja se zove Komunikacijski kompas, koja se bavi upravo interpersonalnom komunikacijom. Ima tu niz prijevoda od kultnog maršala McLuhana pa nadalje. Imate jako puno novije literature koja je dosta popularna, ali ja bi se držao ovih klasika možda. Evo, uz kolegicu Lajnert-Novosel mislim da tu ima još niz mlađih autora koji su se bavili interpersonalnom komunikacijom, dosta je tu literature, pa koju god uzmu knjigu, uđu u taj svijet, ona će ih voditi dalje, vidjet će koji su izvori na koje se oni pozivaju, što bi bilo pametno čitati dalje. Mislim da je to mladima dosta važno, mislim, na kraju krajeva meni kao mladoj osobi, dosta mi je važno da znati kako, gdje, otkud početi, ali čitate puno? Pa jesam, jako puno i obično navečer prije spavanja, tako da kraj uzglavlja imam 7-8 knjiga i onda volim čitati paralelno. Aha. Pa si čitam malo jednu temu, pa drugu, pa treću, pa četvrtu, pa se vratim na prvu, tako da kombiniram sve od duhovnog štiva, beletristike, publicistike, političkog štiva, memoara, autobiografija i onda ovisno o raspoloženju miksam. Tako da mi se to pokazalo jako dobro. A kad se uhvatim neke knjige, kad mi je važno, pročitam je uz par dana. Dosta brzo čitam i sve me zanima. Od tajnog života drveća do ne znam, biografije Baracka Obame. Sve, a? Sve. Evo, kako čitate? Zaokružujete, zapisujete ili samo to ide, listanje, prespavanje? Pa zapravo, kada nađem nešto jako originalno, nekakav novi pristup, onda si to evidentiram, zabilježim na neki način i imam dosta onako memorijsko sjećanje. Doma imam jednu malu knjižnicu i točno znam gdje mi je koja knjiga i točno znam šta mi se nalazi u kojoj knjizi. I onda ili kad pišem neku kolumnu ili nešto, aha, to znam, to mi je na sredini ove knjige i onda se poslužim time. Tako da tu radim dosta dobru selekciju.
A inače, kad govorimo od knjiga, rado bih preporučio našim slušateljima, gledateljima, oni koji nikada se nisu upoznali s odnosima s javnošću, a htjeli bi, svoju jednu knjigu, ali je nažalost rasprodana, ne može se više pronaći, pa možda još u nekim knjižnicama gradskim ili drugdje, zove se Priručnik za razumijevanje odnosa s javnošću. I nju sam pisao baš onako za ljude koji se prvi put susreću sa PR-om. Tako da mogu ono blago ući u cijeli taj svijet PR-a. Slabo je reći da ste dali toliko puno savjeta za ovaj cijeli razgovor, ali za kraj imate li možda kakav savjet za mlade koji su ovo odslušali do kraja? Da vjeruju u sebe i sanjaju velike snove, ono što je rekao Papa Franjo. Dakle, nema nemogućih puteva, misija, ciljeva. Neki znanstvenik je pisao o psihologiji uspjeha, pa je rekao da svatko od nas u životu ima 20% stvari koje ne štimaju i 80% stvari koje štimaju. Samo su drugačije raspoređene. Neko ima neku fizičku manu, neko dolazi, ne znam, iz disfunkcionalne obitelji, neko je rođen u nekom premalenom mjestu pa nije imao brdo prilika kao što su kolege koji su rođeni u gradu imali. Dakle, samo drugačije ovoga posloženo. Međutim, kada su napravili istraživanja nakon nekoga vremena, shvatili su da oni uspješni su zanemarili tih 20% i fokusirali se na 80% stvari koje su im štimale, a neuspješni su se stvarno pozivali, cijelog života su se pozivali na tih 20% stvari koje nisu, ali moj otac i meni nije dao priliku, ali ja sam rođen tamo, i zapravo se vrtili u krugu. Prema tome, usmjerite se na one darove koje imate i iskoristite ih. To je to. Profesore, hvala vam puno na razgovoru. Bilo mi je ugodno, vjerujem da je mnogima bilo i korisno, meni je. Vjerujem da se vidimo nekom drugom prilikom. Hvala vama na prilici, meni je bila čast i zadovoljstvo. Evo, čekamo vas bilo na sveučilišnim, veleučilišnim klupama, bilo u Hrvatskom katoličkom zboru mi, a možda se vidimo opet ovdje u Sesvetama. Odlično, vidimo se. Hvala.